Sinoć su u sportskoj dvorani Borovo utakmicu trećega kola druge Hrvatske malonogometne lige Istok odigrali Bata Borovo i Brod. Gosti su pobjedili 5-3. Treća dionica, međutim, još uvijek nije kompletirana jer utakmica između Vinkovaca i Olimpijca nije odigrana zbog nenazočnosti sudaca. Disciplinski postupak protiv njih je u tijeku, neke institucije rade svoj posao. A Vinkovci i Olimpijac na parket će najvjerojatnije sljedeće subote. Na ljestvici vode Našice sa svih 9 bodova, Olimpijac ima 6 i utakmicu manje, Vinkovci 4 i također utakmicu manje, Aurelija je na 3 boda iz 3 utakmica, a Bata Borovo, četvrti predstavnik Vukovarsko-srijemske županije u ovom natjecanju, za sad je bez bodovnog učinka. Do 10 odličja i 3 limita za nastup na prvenstvu Hrvatske doplivali su mladi članovi Vinkovačkog plivačkog kluba u Novom Sadu na natjecanju službenog naziva Poletarac. 4 odličja bila su srebrnog, a 6 brončanog sjaja. Još dojmljivije rezultatsko ostvarenje na ovom natjecanju međunarodnog karaktera na kojem je sudjelovalo 450 natjecatelja iz Srbije, Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine te Bugarske ostvarili su članovi Vinkovačkog Oriona koji su osvojili čak 32 odličja, 11 zlatnih, 13 srebrnih i 8 brončanih. I to nije sve. 16 limita je isplivano za predstojeće prvenstvo Hrvatske u prosincu, što je za početak sezone, zapravo za drugo tek natjecanje ove godine, ogroman uspjeh. Da ne kažemo da smo bili 6 od ukupno 24 kluba na tom natjecanju i zbilja, evo, sve pohvale našim plivačicama i plivačima. Među kojima se osobito istaknuo Marko Jurić koji je na poletarcu osvojio 3 zlatne na 100 metara slobodno, 100 metara leđno i 50 metara leđno te brončanu medalju na 50 metara slobodno. Nakon sjajnog novosadskog nastupa Orionovci se pripremaju za veliki Grand Prix mladosti koji će 10. i 11. studenog biti održan u Zagrebu. Gdje se okuplja zapravo krema hrvatskog plivanja, ponekad čak i europskih natjecatelja, gdje odlazimo sa 10 naših natjecatelja koji evo, još jednom natjecanju ću pokazati svoju formu i osvjetlati obraz vinkovačkog plivanja. Zagrebački miting mladosti bit će jedna od posljednjih kontrolnih točaka za prosinačko prvenstvo Hrvatske za mlađe juniore, juniore i mlađe seniore. Za sad je norme isplivalo 5 Orionovaca, također za sad 16 startova. No kako su do tada na rasporedu još barem 3 natjecanja, prilično je izvjesno kako će Orion na spomenutoj državnoj smotri imati još ponekog predstavnika s još ponekom normom.